vojnom poligonu Bemovo Piski u dnevnim i noćnim uvjetima provodi se taktička vježba s bojnim gađanjem Storm Strike 20. Ciljevi ove vježbe su podizanje razine interoperabilnosti po pitanju komuniciranja i topničkih procedura, a u istoj učestvuju američki, britanski i hrvatski vojnici iz sastava borbene grupe. Tijekom provedbe vježbe svi pripadnici koji su uključeni u istu pridržavaju se svih potrebnih mjera osobne zaštite, a vezane za suzbijanje širenja koronavirusa. Storm, this is Bravo 1, just fire, over. Stoji,